A priča živa? Ne, lijepo, lijepo. Imaš baš lijepi profil i lijepo mi izgleda. Zavi da mama lijepo izgleda. Pa sve sam lipša što sam luđa, to ti govorim. Anja, zavi da lijepo izgleda. Najljepša ću biti oni dan kad vas se prodavim. Biću ljepotica. Nije puno. Psihoza mi uvijek dobro djelala na te. A je li? Interesantno. Interesantno. Psihoza. Dobro, dobro znam. Mi djeluje na te. Dobro, znam. Baš mi je drago. Aj, ne volim me kamermana. E, bilo je to, kad smo pili mirinu. E.